Ukoliko krenete iz bilo kojeg dijela svijeta ili starog europskog kontinenta prema Mediteranu, postoji zemlja na obali Jadranskog mora, burne povijesti i neopisivih prirodnih ljepota. U dalmatinskom dijelu Hrvatske, u središtu Zadarske regije, nalazi se drevni gradić Nin, samo srce hrvatske kulture. Stara gradska jezgra nalazi se na svega 500 metara širokom otočiću, koji se skrio u magičnoj laguni bujne vegetacije i prekrasnih pješčanih plaža. Mjesto je to koje predstavlja spoj prirodnih i kulturnih krasota. Destinacija Nin je spoj mirnog odmora u privatnom smještaju grada Nina i njegovog očuvanog okoliša, jedinstvene prirode gdje čovjek nije drastično intervenirao. Tu je skrivena oaza mira za odmor, buđenje uz cvrkut ptica, kupanje na prirodnim pješčanim plažama, duge šetnje, uživanje u prostoru s neobičnim biljnim vrstama, otkrivanje kulturnih atrakcija u gradiću bogate povijesne ostavštine. Spoj je to kutka za mnoge obitelji koje žive dinamičnim životom, a žele svoj odmor provesti sasvim drugačije i visoko razvijenog turizma u Zaton Holiday Resortu, gdje se u sjeni borova, u moderno namještenim apartmanima, uklopljenih u krajolik, te višestruko nagrađivanog kampa u Hrvatskoj, nalazi čarolija dječjih igrališta, igraonica i animacijskih programa, bazena te raznovrsnih sadržaja. Istražite ovaj prirodni botanički vrt te posjetite novootkrivene lokacije natura staništa. Od proljeća do jeseni cvatu rijetke, razne i endemične biljke. Tu je bogata flora i fauna, plodna polja i neobična vodena bogatstva. U Ninu se nalazi jedna od 3 solane u Hrvatskoj. Sol je bila izvorom bogatstva grada u dugoj povijesti. Od mora i uz more ovdje se živi od pamti vijeka. Solana je najstarija gospodarska grana, gdje se sol dobiva na tradicionalan način utjecajem sunca i klimatskih prilika. Turisti rado razgledavaju polja solane, sudjeluju u berbi, kupuju suvenire od soli, a poseban doživljaj je promatrati ptice, nadasve jedinstvenu i endemičnu pticu vlastelicu. U blizini Kraljičine plaže prostire se lokalitet nadaleko poznat po peloidnom ljekovitom blatu, koje se već 30 godina koristi u liječenju raznih tegoba. Terapija se provodi u prirodnom ambijentu, a kao dodatak terapiji dolaze kupanje i plivanje u toplom moru. Ljekovito blato se koristi za razna liječenja, no najviše za reumatske bolesti, a posebno je omiljen kao kozmetički preparat za lice i kožu. Legendarna laguna Nina oduševljava svakoga, a pogled preko nje na planinu Velebit oduzima dah. Planina dostojanstveno čuva grad star 3000 godina, daruje vjetar buru koja čisti zrak, donosi obilje ozona s velebitskih pašnjaka, popravlja raspoloženje. Planina pridonosi mirnoći prostora kojeg štiti. Ovdje dominira spokoj. Nije stoga čudno da je ovdje prisutan život još od 9. stoljeća prije Krista, od vremena Liburna, starog ilirskog plemena, koji su na ovom bogatom, plodnom tlu, u lagunarnom okruženju fizički zaštićenom morem i močvarom, osnovali svoje naselje Enona, koja je živjela od 9. do 1. stoljeća prije Krista,
kada je grad dolaskom Rimljana nastavio živjeti i razvijati se u veliko središte rimski municipi Aenona. U vrijeme rimske vlasti Nin je bio slobodni grad s vlastitom samoupravom, koji u 1. stoljeću u potpunosti mijenja svoj urbani lik. Podižu se zidine, grade mostovi, vrata s kulama i uvodi se vodovod. Unutar grada uređuju se i popločuju ulice, određene su 2 glavne komunikacije, izgrađen forum na kojem se diže veličanstven hram iz druge polovice 1. stoljeća, čije impozantne ostatke svi posjetitelji Nina i danas mogu razgledati. Rimski hram u Ninu najveća je građevina tog vremena na istočnoj obali Jadrana. Nešto istočnije od nekadašnjeg foruma nalaze se ostaci Vile Urbane, koja pronađenim freskama i bogatim podnim mozaicima svjedoči o visokom stupnju življenja u antičkoj Aenoni. Podni mozaici koji datiraju u 2. stoljeće s geometrijskim vegetabilnim ornamentima i životinskim prikazima predstavljaju jedan od najbolje sačuvanih i najkvalitetnije izvedenih dosad pronađenih mozaika na Jadranskoj obali. Dolazak Hrvata na dalmatinske prostore, pa tako i u Nin, velika je prekretnica. Zbog svoje tradicije i položaja, Nin ubrzo postaje hrvatsko najznačajnije političko i crkveno središte. Iz ovog grada potječe prvi spomenik o pokrštavanju Hrvata, krstionica kneza Višeslava, koja se datira oko 800. godine. Velika je to 600-strana mramorna posuda za vršenje obreda krštenja, koja je ukrašena pleternom ornamentikom i natpisom. Nin je mjesto gdje je osebujna kultura hrvatskog srednjovjekovlja prisutna više nego igdje drugdje. U ovom gradu za vrijeme stolovanja hrvatskog kneza Branimira po prvi put u povijesti 7. lipnja 879. godine priznata je Hrvatska država od strane pape Ivana VIII kao najvećeg autoriteta tog doba. U ovom drevnom gradu stolovali su mnogi hrvatski knezovi, održavali sabori, donosile povelje. Tu je pronađena povijesna lađa Kondura Croatica, s kojom su nekoć stari Hrvati i trgovali i ratovali. Tu su svoje sjedište imali i Episcopus Croatorum, biskupiju Hrvata, od kojih su najpoznatiji biskup Teodozije te Grgur Ninski. I upravo kip ovog potonjeg Grgura Ninskog, koji se nalazi u srcu starog grada, ispunjava želje onima koji mu dotaknu palac na nozi, govori narodna predaja. Mnogi požele otkriti tajnoviti, mistični Nin, a nakon ostvarenih želja ponovo se vraćaju s novim očekivanjem. I danas, kada šetate ovim povijesnim gradićem, sveci zaštitnici Nina, sveti Anselmo, sveti Ambroz i sveta Marcela budno vas čuvaju. Ime svetog Anselma danas nosi župna crkva u samom centru povijesne jezgre, na čijem se mjestu nekoć nalazila ranokršćanska bazilika, a u ranom srednjem vijeku na tom istom mjestu bila je Ninska katedrala svetog Anselma, prva katedrala u Hrvata. U sklopu župne crkve nalazi se bogata riznica zlatarskog umijeća, u kojoj se čuvaju reprezentativni relikvijari koji datiraju od 8. do 14. stoljeća. To je riznica nekadašnje katedrale i jedna je od najvrijednijih na tlu Dalmacije. Od 16. stoljeća Nin je poznato marijansko svetište zbog čudotvornog ukazanja blažene djevice Marije na otočiću Zečevo pokraj Nina, koja se na poseban način svetkuje svake godine s tradicijskim procesijama na otok Zečevo i misnim slavljima. To su dani kada se u ovaj drevni grad slijevaju rijeke hodočasnika. Kip Gospe danas se čuva u crkvi svetog Anselma,
u posebnoj kapeli koja je prvotno bila posvećena Svetoj Marceli. U povijesnoj jezgri Nina postoji mjesto na kojem se nekoć mjerilo vrijeme i godišnja doba. Mjesto koje je najprepoznatljiviji simbol grada Nina i cijele zadarske regije. Crkva Svetog križa. Zdanje iz 9. stoljeća, posebno po mnogo čemu. Svojim položajem i ljepotom dominira prostorom u kojem se nalazi. Zbog svog zanimljivog križnog oblika uvrštana je među najreprezentativnije spomenike ranosrednjovjekovne arhitekture. Ono po čemu se ova crkvica razlikuje od ostalih je nepravilnost njenog arhitektonskog zdanja, koji je učinjen namjerno kako bi građevina pratila kretanje sunca jer je bila svojevrstan kalendar i sunčani sat. Ova crkva imala je 4. dimenziju, vrijeme. Svake godine za vrijeme ljetnog solsticija 21. lipnja u njoj se održava jedinstvena manifestacija pod nazivom Festival sunca i svjetlosti u Svetom križu, koja se temelji na isticanju astronomskog i arhitektonskog značaja crkve Svetog križa, to jest fenomena koji je znanstveno i stručno zanimljiv, a turistički atraktivan na nacionalnom i međunarodnom planu. U ovom najstarijem hrvatskom kraljevskom gradu uživa se u spoju drevne arhitekture i netaknute prirode, šetnjama po ninskim rivama i kamenim ulicama, a poželite li sa sobom ponijeti pokoju uspomenu ili suvenir, idealno mjesto za nabavku lijepih autohtonih suvenira je Solana i muzej ninskih starina. Gastronomija Nina je mediteranska, a Nin je grad jedinstvene gastronomske delicije neobičnog imena šokol. To je suhomesnati proizvod koji se dobiva od mesa svinjske vratine u spoju s raznim irodijama. Gastronomski proizvod miriše drugačije, malo neobično, ali ukusno. On je poput ostalih vrijednosti u životu, ako ga zavolite, stalno ćete dolaziti upravo zbog njega u Nin. A ova delicija ima i svoju manifestaciju koja se održava svake godine pod nazivom Ninska šokolijada, kada se majstori šokolari nadmeću svojim umijećem. Manifestacija uz promoviranje ukusne delicije, klapsku pjesmu, nastup kulturno-umjetničkih društava pravi je način da se obuče mladi, a tradicija sačuva od zaborava. Za vrijeme boravka u Ninu gotovo svaku večer možete uživati u nekom od događanja koje nudi bogato ninsko kulturno ljeto. Prostor rustikalne barokne kuće iz 17. stoljeća, te ljetna pozornica u kompleksu rano srednjovjekovne crkve Svetog križa centar je kulturnog života grada Nina. Tu nema večeri u kojoj ćete biti uskraćeni za posjet izložbi, predstavi, koncertu, klasične jazz glazbe ili klapskog domaćeg izričaja. Gotovo da nema večeri bez nekog sportskog događanja. Tu doista svatko može naći dio ugode za svoje oko i uho. Kada jednom posjetite ovaj drevni gradić burne povijesti, vrijedne kulturne baštine i jedinstvene prirodne ljepote, sljedeća želja na Grgurovom palcu bit će: doviđenja do sljedećeg susreta u kraljevskom Ninu.